Predsjednik Mešihata islamske zajednice muftija dr. Mevlud Efendija Dudić organizirao je iftar u Dugoj Poljani za članove Mešihata, rukovodioce ustanova, te predsjednike i glavne imame Međlisa islamske zajednice sa područja Sandžaka. Nakon iftara muftija Dudić održao je sastanak sa glavnim imamima i predsjednicima Međlisa, a poslije teravih namaza obratio se prigodnim vazu nasihatom prisutnim džematlijama u Dugopoljskoj džamiji. Većina članova ove brojne delegacije predvodila je teravije u seoskim džamatima Međlisa islamske zajednice Sjenica.